Ali ima nas još uvijek što živimo za snove. Plutamo ka bove, odniče nas more. Ostala nam samo davna priča, bajka sa zidića je ludo. Pratimo i dalje ovaj prijelazni rok koji se bliži svom kraju, to jest službeno je završio u ligama petice, a Hajduk je propustio, ne svojom krivicom naravno, ali Hajduk nije zaradio 200.000 eura na jednom svom igraču. Riječ je o Ivanu Perišiću koji je imao rok od 29.8. Tada se aktivirala ona famozna klauzula od 200.000 eura i on je za sada propustio vlak da ode negdje u lige petice. Najbliže je bilo da ode u Como, međutim tu se još spominjala i Genoa i Monca, međutim taj posao s Comom je propao pred ponoć, tako da Ivan Perišić još uvijek je igrač Hajduka, ali zamislite vi to, jedan čovjek je odlučio pregaziti svoje vlastito obećanje, odlučio je iznevjeriti vojsku navijača koja ga je pratila, koja je bila uz njega tijekom ozljede, tijekom ovih utakmica dok je igrao za Hajduk. Svi su bili uz njega, on je to odlučio izigrati radi Coma, razumijete, radi kluba koji je tek sad ušao u seriju A, koji će u najboljem mogućem raspletu sezone biti u sredini serije A. Radi toga je Ivan Perišić odlučio od prvog dana priprema forsirati odlazak iz Hajduka. Eto o čemu se to radi. To ne postoji. Otkad prati Hajduk, a i netko sam ko detaljno proučava Hajdukovu povijest, to, ovakva situacija ne postoji da se neko toliko kleo u ljubav prema Hajduku, da voli Hajduk, da će donijeti titulu, da mora odraditi jednu cijelu sezonu. I da onda ovako postupi. To na svijetu nema, razumijete. To se u narodu kaže obraz John. Obraz John. Ja ne mogu naći, koliko god zvučalo bezobrazno, ja ne mogu naći bolje riječi od toga. I sad se događa ovo da transfer propada u zadnji moment, da on vjerojatno nesretan, što je razumljivo, da je još uvijek kod nas. A sve se moglo, ovo je jedna zapravo banalna stvar u smiraj jedne velike igračke karijere. Koliko god sad većina Hajdukovih navijača njega ne voli, on ima veliku igračku karijeru. I ovo je banalna stvar da u smiraj te velike karijere ti padaš na ovome, na vlastitim riječima. Doslovno si mogao gospodski odraditi ovu sezonu. Kako bude dati sve od sebe, ako nije to neće nitko zamjeriti. Neće nitko zamjeriti jer si htio doći na zimu. Dogovorio si da dođeš na zimu dok si bio zdrav. Znači da pokušaš s Hajdukom osvojiti naslov. Neće nitko zamjeriti. Ali na ovakav način to naravno da će onda svi zapamtiti i zamjeriti. Budući da je Perišić još uvijek igrač Hajduka, a da imamo situaciju da je izbačen zbog nediscipline iz momčadi, ja predlažem da, s obzirom kako je Kalinić postupao do sada sa nediscipliniranima, ja predlažem da ga se pošalje u Stobreč, da individualno trenira i to je, ja mislim, najbolje rješenje. Jer ja ponavljam, on je još uvijek pod ugovorom s Hajdukom i to je pošteno i to je dosljedno. Evo, to predlažem u vezi Perišića. Moram još samo nešto spomenuti u vezi ovog angažmana u Italiju. I ako ga je neko branio, doslovno ne postoji više nikakav element da ga se brani. Niti je dobio ponudu top klubova. Eno, ima priča da ga je Fiorentina odmah odbila, a nudio se Fiorentini. Niti je dobio ponudu iz La Lige, jer znate da je bila priča kao da bi se volio okušati u La Ligi. Ništa od toga. Doslovno su ostali talijanski klubovi iz sredine i zna ljestvice serije. E to je očito vrijedno da se napravi cijeli cirkus ovo ljeto, da se objavljuju Instagram story, da se bude nervoza na treningu. To je očito vrijedno. Dakle, borba za opstanak u serija. E svaka ti čast. Stvarno,
stvarno je nekad meni fascinantno da prema ovom klubu respekt nekad više pokazuju Slovenci, Albanci, Hrvati koji nisu iz Splita, već možda Slavonije, Zagreba, Istre, nebitno, da nekad više pokazuju respekta prema ovom klubu nego čovjek koji je bio u omladinskoj školi tog kluba i koji se ono bavio velikim obećanjima i velikim izjavama. Nadam se isto tako da je ovaj slučaj velika škola za buduće uprave Hajduka. Jakobušić i Nikoličić su imali transfere koji su ispali flop. To nije neobično, to je sasvim realno uvijek u nogometnom svijetu da neki transfer ispadne flop. Ali ovaj transfer je jedan od najgorih transfera u povijesti Hajduka. Ne iz novčanih razloga, da se gledaju isključivo novčani razlozi, ekonomija, ovaj transfer je itekako isplativ. Posudbu je plaćao Tottenham, ovdje što se tiče sad ovog ugovora s Hajdukom, on tu nije dugo, a prodano je masu dresova i marketing i sve je jako puno dobio od tog transfera. Međutim, ima nešto u simbolici, ima nešto u integritetu kluba, a s ovim cijelim, s cijelom ovom sagom i slučajem, mislim da je tu klub i integritet kluba bitno oštećen. Pa evo, nadam se u budućnosti, ako se ikad tako velike zvijezde budu vraćale u Hajduk, da će to biti isključivo po Hajdukovim uvjetima, a ne hoću klauzulu u ljeto, hoću klauzulu u zimu. Eto. I zato, nakon ovog svega, još veći respekt ide Ivanu Rakitiću, neću ni spominjati Marka Livaju, reću Ivana Rakitića, čovjek koji sa Dalmacijom i Splitom ima poveznicu od par ljudi, par bliskih prijatelja, kuva, došao je ovdje bez fige u džepu, smanjio plaću i svaki trening, svaku utakmicu daje sve od sebe da Hajduk pobjedi, a što se marketinga tiče i njegovog angažmana na društvenim mrežama, to svi vidite, to ne moram ni spominjati. A najbolje ipak za sve nas bi bila da se njegova situacija razriješi, ne znam u kojim još zemljama traje prilazi rok u idućim danima, znam da kod nas traje do 5.9. ali ne postoji šansa da ode valjda u neki hrvatski klub. Ili možda postoji, ne znam. Ali je zapravo malo tužno da jedna velika karijera ide svom kraju na ovakav način. Zaista tužno, a moglo je sve završiti lijepo, ne nužno titulom, ne nužno trofejom, ali s jednom velikom dozom poštovanja i ljubavi, a sada ništa od toga nema, ostala je samo sol. Eto. Vi svoje mišljenje kao i uvijek napišite u komentarima, a ja vas sve pozdravljam do idućeg videa. Bili su bili.